To se godinama zanemarivalo, vi sad imate ogromno odlagalište, ja, koje zaista i prema procjenama dolazi svome kraju, do kraja ovog desetljeća, i zaočekivati je, nažalost. Nažalost je zaočekivati da će se događati ovakve stvari. Ja. I zato je jako bitno da se sada točno utvrdi čija je odgovornost, da li je svako napravio svoj dio posla, kako je došlo do odrona, da li je zbog vanjskih utjecaja, da li je zbog bilo kakvog propusta u djelovanju, da svi oni, što je gradonačelnik jasno rekao i to je isto bitno, da svi oni koji su odgovorni u lancu, ako je došlo do propusta, da za to odgovaraju odmah. Ja? I da postoje sankcije odmah. I to mislim da je bitno, jer je to način preuzimanja odgovornosti. Ja? I evo, mislim, svi smo danas apsolutno na tome da radimo, da poduzimamo mjere i da dogovaramo kako ćemo, koji će koraci biti u narednim danima, kako bi zapravo i redovito izvještavali javnost o tome što se događa, o tome kako je do odrona došlo i kako ćemo spriječiti, odnosno koje se mjere mogu poduzeti da se spriječe takve stvari u buduće. Međutim, ono što je krajnje rješenje, jedino rješenje, ja, je zatvaranje Jakuševca. Samo kažem, ono nije moguće u kratkom periodu, to nije moguće nigdje na svijetu to nije moguće. Tjetio bih vas da je danas u 21. stoljeću gospodarenje otpadom civilizacijsko pitanje. Čistoća naših ulica i prometna rješenja su ono što odlikuje uspješnu gradsku vlast. Nažalost, u gradu Zagrebu to se nije desilo. To pokazuje i da gradska vlast ima sasvim neke druge prioritete, što se vidi iz prijedloga ovog proračuna za 2024. gdje glavni problemi grada Zagreba nisu uvršteni u proračun. U protekle 2,5 godine, evo kako predsjednik zagrebačkog HSLS-a, mi na redovitim tiskovnim konferencijama ponedjeljkom upozoravamo, ali i predlažemo, za razliku od ostalih političkih opcija, gradu Zagrebu rješenja i od gospodarenja otpada i od prometnih rješenja. Nažalost, to nije dobilo pozitivan odaziv. Uglavnom se gradska politika do sada bazirala na takvim takozvanim zelenim salonskim politikama gdje se deklarativno se vodila zelene politike, igrali smo se sa različitim vrećicama i to je sve što se u gradu Zagrebu napravilo po pitanju gospodarenja otpada. Sljedeće, potpuno je jasno da je za situaciju na Jakuševcu kriv Milan Bandić i sve ono što je radio do sada. To je potpuno jasno. To je činjenica. I sa odvozom otpada u Zagrebu. Međutim, prije 2,5 godine svi smo na izbore izašli pred građane sa jasnim obećanjem da ćemo štetu koju je Bandić radio sanirati. I ljudi su nas birali i dali nam nekom većem, nekom manje povjerenje da štetu koju je Bandić napravio popravimo. 2,5 godine su prošle. Mi se ne možemo više izvlačiti na Milana Bandića, vrijeme je da se poduzmu konkretne mjere. Ovo je debakl cjelokupnog sustava gospodarenja otpadom u gradu Zagrebu. Ono što je još više zastrašujuće je to što ne vidimo u ove zadnje 2,5 godine nikakvu ideju, viziju, strategiju ili neki plan kako, na koji način će Zagreb riješiti, evo, već desetljećima star problem gospodarenja otpadom. To je ono što mi mislimo da kolega Tomašević nema tu viziju i da nekakvim ad hoc rješenjima koji se baziraju i naslonjeni su nekakve tobože zelene politike, da će se pronaći rješenje. Vidjeli smo debakl tog cijelog sustava, od toga nema apsolutno ništa. Jednostavno, kolega Tomašević vidi se da je već polako i sav jadan, jer jednostavno ne može izići iz toga. Naime, nije jednostavno, nije lako iz aktivizma preći u fazu konkretnih stvari, preći u fazu odgovornosti nad upravljanjem ovakvog jednog velikog sustava kao što je grad Zagreb. Nije to jednostavno, nije to lako. Ja mu i dalje želim puno sreće i uvijek će imati našu podršku u tome. Međutim, s ove strane je doista ovo postao pravi debat. I odgovornost za ono što se događa u gradu Zagrebu prvenstveno ležala na vladi, onda bi izbori za gradonačelnika bili potpuno bespotrebni. Kakva je to politička poruka onih koji su se za te iste izbore kandidirali? Gdje je trenutno predsjednica odbora za zaštitu okoliša da tamo zabije zastavu kao što je trčala u Osijek i pobrine se za zdravlje okoliša, ali i građana koji žive na Jakuševcu?
Dakle, mi smo u gradu Zagrebu imali otprilike najavu jedne nove inspekcije tjedno da se vidi tko što baca u nove plave vrećice. I dok se tako radikalno i intenzivno radilo na plavim vrećicama i na kažnjavanju građana koji ne znaju razvrstavati otpad, istodobno svo to vrijeme naš gradonačelnik nije imao pojma kako i što učiniti s tim istim otpadom, a bez da ugrozi zdravlje građana grada Zagreba. I to je doista poražavajuće, a u konačnici je i sukus njegove dvoipolgodišnje politike prema gradu Zagrebu. Problem je u Zagrebu se mora rješavati, a gospodin Tomašević ne može bježati od odgovornosti. Dok je bio Milan Bandić živ, on je uvijek prozivao Milana Bandića. Nije prozivao ni direktora čistoće, nikoga drugoga. Znači, odgovornost je na Tomislavu Tomaševiću i vidim da se sad počinju izmotavati, da tamo rade četiri tvrtke koje, eto, upravljaju tim. Ne, upravlja grad Zagreb, upravlja čistoća. Ako su oni uzeli četiri tvrtke koje će biti podizvođači, što znači oni su to outsourcali, ne mogu pobjeći od svoje odgovornosti. Činjenica je da oni, mi bi rekli u Slavoniji, puno zuje, a malo meda daju, znate. Oni se razumiju u sve, a ništa konkretno ne znaju raditi, pa tako ne znaju ni ovo. Fokusirali su se na kažnjavanje građana, prekopavaju smeće, plave vrećice, inzistiraju na razvrstavanju otpada, a na kraju ne znaju kamo s tim razvrstanim otpadom. I sad im se događa to što se događa. To je ozbiljna javno-zdravstvena ugroza za sve Zagrepčane, ali sada vidimo da je to i sigurnosna ugroza za sve ljude koji tamo rade. Jedan čovjek je ostao bez ruke. Što je sljedeće? Prošli put, kad se prvi put dogodio odron na Jakuševcu, najprije su htjeli sve zataškati, onda su nakon 4-5 dana tek priznali što se dogodilo, negirali su dovoženje biootpada na Jakuševac, vidimo i iz nalaza inspektorata da se biootpad tamo dovozi, vidimo da oni nemaju pojma šta rade i vidimo da rade ogromne probleme i predstavljaju ugrozu sada već zdravstvenu i sigurnosnu za građane Zagreba. Neka konačno podnesu odgovornost i bilo bi moralno da gospodin Tomašević podnese ostavku. Sjetite se da je Milan Bandić jednom iz moralnih razloga podnio ostavku, jel tako? Pa se ponovo kandidirao i ponovo su ga građani izabrali. Pa evo, gospodin Tomašević, ako cijelo vrijeme govori kako je on moralno superiorniji bivšem gradonačelniku, pokojnom Milanu Bandiću, pa neka podnese ostavku, neka se ponovo kandidira, ako dobro radi svoj posao, ne mora se bojati, građani Zagreba će ga izabrati. Ali čini mi se da u njemu nema ni zrno morala, nego on samo zna optuživati druge. Ako ne može Bandića, onda su to podizvođači, onda je to vlada, onda su to valjda građani koji ne razvrstavaju. Svi su krivi, samo ne Tomislav Tomašević i njegova družba i sljedba iz Možemo. Ponovit ću za kraj, otpad je velik problem, ali problem koji je riješen. Mnoge zemlje su ga riješile, mi ne trebamo izmišljati nešto novo, rješenja već postoje. Treba se preuzeti politička odgovornost, treba se odgovorno upravljati i gradom i državom. Mi smo to predložili već prije 3 godine da se napravi energana u Zagrebu i evo, ja se nadam da će sada ova situacija stvarno potaknuti vladajuće i na nacionalnoj i na lokalnoj razini da se pomaknu u tom smjeru i da se konačno pristupi dugoročnom rješavanju tog problema.